Iako su mali, oni su veliki. Udruga vinogradara, vinara i voćara Ozalj u više od 3 desetljeća u Vivodinu je dovela na tisuće posjetitelja. Mislim da se kvalitetom ne možemo posramiti s ničim. Viša kvaliteta ponude Vivodinskog kraja rezultat je godina ulaganja uz potpore grada Ozlja i Karlovačke županije, a u zadnje vrijeme i povlačenja novca iz europskih fondova. Kvalitetna vina, prekrasno ozaljsko vivodinsko vinogorje i nezaboravan doživljaj koji nude, razlog su što im se gosti uvijek vraćaju. Stvarno imamo dobra vina, trudimo se, jako smo dobri domaćini. Za promociju vinogorja, vina i vinogradarske i vinarske proizvodnje udruga organizira međunarodne manifestacije. Mi ove godine organiziramo 32. po redu međunarodnu izložbu vina Dani vina Vivodina. 5 godina tu je i Wine and Walk, zadnje 2 u organizaciji udruge. 8 vinara, ruta 8 km gdje svaki vinar može samostalno na svom gospodarstvu predstaviti svoja vina, ispričati svoju priču. Podrum je iz 1777. godine. I publici se to sviđa. A ako još niste bili, Vidimo se 11. i 18. petog na Wine and Walku.